Gormiti. Finalna evolucija. Nakon neočekivanog ishoda borbe Gorostasa, oko života je bačeno u duboki svemir kako bi bilo zaštićeno od zlog magora. Nakon što je lišen svoje suštine, otok Gorm biva pogođen nizom strašnih kataklizmi. Erupcija vulkana takve jačine još nije bila viđena. Užarene plamene stijene letjele su po cijelom otoku, čak su i plemena vulkana protjerana iz svojih spilja. Snažni su potresi pogodili otok. Zemlja koja je nekada bila sigurno skrovište za plemena drevnog torga, sada je postala nesigurna i puna zamki poput mora. Veliki planinski masiv i Orlov vrh pogođeni su nizom beskrajnih snježnih oluja. Vatra je poharala šumu, uništavajući široka prostranstva prekrivena stablima i prisilila plemena koja tamo obitavaju da se sakriju u sve manja područja. Jauci stanovnika Gorma dosegli su crno nebo koje su cijepale munje i crvenkasti odsjaji požara. Možda su ih čuli sunce i mjesec, ili je sve to već negdje bilo zapisano. Sunce se napunilo energijom, sabirući svoje zrake u jedan snažan snop. Mjesec je usmjerio svu noćnu svjetlost prema svemiru i tako su ova dva nebeska tijela pozvala oko života da se vrati nakon dugog čekanja u svemirskim dubinama, pobuđujući nevjerojatnu snagu nastalu spajanjem svjetlosnih snopova oba nebeska tijela. Nisi više onakav kakav si nekad bio, Luminose. Sad sam ja najjači. Ono je za tebe bio jak udarac. Vidim da se još uvijek voliš šaliti. Nemoj se praviti važan. Otkad je sunce prekriveno oblacima, tvoja energija se vidljivo smanjuje. Upravo je. Otkada me više ne obasjeva sunčeva svjetlost, počinjem slabiti. A sa mnom slabi i moj narod. Znaš li o čemu razmišljam? Stari je mudrac bio lukaviji nego što bi ti mogao zamisliti. Otišao je i ostavio vas u velikoj nevolji! Mudrac će se jednoga dana vratiti. Koliko mi je poznato, ni Magoru nije baš najbolje. Ovom su otoku dani odbrojeni. Ne znam što će biti s otokom, ali tebi su dani odbrojani! Mračnjače! Magor želi gospodariti otokom, ali čime će vladati kad Gorm više ne bude postojao? Gdje misliš da će živjeti tvoj narod kad more zauvijek proguta Gorm? Razmišljat ću kad za to dođe vrijeme. Već bježiš? Previše pričaš, mračnjače! Pričanje te usporava! A, što se događa? Ovo nije sunce. Stari mudreče, gdje si? Što se događa u dolini sudbine? Narode zemlje, još će jedna nesreća poharati Gorm. Neka se svi sklone u čvrstu unutrašnjost Roskamarove spilje. Samo ću ja otići vidjeti što se događa. Dakle, na ovaj će način Gorm biti uništen. Što je ovo? Izgleda kao meteor.
Dovoljno velik da uništi otok ako ga nitko ne bude zaustavio. Ti bi ga kao htio zaustaviti? To je ono po čemu se razlikujemo. Ja vjerujem u dobro, a ti ne. Mračnjače! Jesi li ranjen? Nemoj pričati gluposti. Tražio sam te. Znaš li što je ona neobična svjetlost? To je užareni meteor koji je usmjeren upravo na nas. Onaj naivni Luminos želi ga zaustaviti. Ne razumijem što je tu smiješno. Sigurno neće uspjeti. Biće uništen, a mi ćemo se njega riješiti jednom zauvijek. Tupane, ne razumiješ li što to znači? Ali kako? Što te briga za njega? Ako Gorm bude uništen, znači da će to biti i naš kraj. Moram nešto poduzeti. Ako se baš želiš uništiti, samo ti izvoli, ali nemoj računati na mene. Neću ga uspjeti zaustaviti, ali bih možda mogao promijeniti njegovu putanju tako da ne pogodi otok. Moram iskoristiti svu energiju koju dobivam od sunca. Neću preživjeti, ali će moja žrtva možda spasiti ostale. Mračna snago tame, pomozi mi! Ne znam što je ovo tijelo koje dolazi s neba, ali ni u kojem slučaju neće pasti na Gorm. Nitko mi neće oduzeti zadovoljstvo da osobno uništim otok Gorm. Što radiš u ovim krajevima, kamena gomilo? Nemoj ni pomišljati na bijeg i bori se! Nije vrijeme za borbu. Nešto se tajanstveno i strašno okomilo na Gorm. Zar ne vidiš nebo? Vidim! Izgleda da dolazi kraj Gorma. Meteor je dovoljno velik da uništi čitav otok. Gormove stijene. Mračnjak i Luminos ga žele uništiti. Naivčine! Što je tu smiješno? Drevni torže, šteta što nemaš krila. Tvoj ću kraj gledati s visine. Kad bih imao krila, koristio bi ih da pomognem Luminosu, a ne da pobjegnem kao zadnja kukavica. Što radiš ovdje, slugo tmine? Neću dozvoliti meteoru da uništi Gorm. Sam ću ga uništiti. Ova me energija preobražava! Ma što je ovo? Što mi se dogodilo? Nova energija kola u meni! Osjećam da ću sada uspjeti!
Tetče. Onaj mi je val dao nevjerojatnu moć! I meni. Nikada do sad nisam iskusio toliku snagu. Što radiš? Što radiš? S ovom novom snagom moći ću te potpuno uništiti! Potpuno si poludio! Znam. Prokleti mračnjak. Sudbina Gorma je zapečaćena. Ali nije moj kraj. Zbogom, kamena gomilo. Sada me ne možeš pobijediti! Mračna snaga mjeseca je na mojoj strani! Mračnjače, već sam ti rekao da previše pričaš! Vještavi grom! Tako znači, nova mjesečeva moći prekrij me svojim tamnim plaštom! Što sada kažeš, Luminose? Zar je ovo najviše što možeš napraviti? Da! Da! Što? I ja sam se napunio novom energijom Neozon! Sunčev napad! Evo ti sad! Prekasno je. Meteor će udariti u Gorm. Ne mogu izdržati! Previše je snage u ovom tijelu! Eksplodirat ću! Eksplodirat ću! Gormovih mi stijena. Gotovo je. Neka se barem moj narod spasi.